Dobar dan. Danas smo radili prezentaciju o hrvatskim predsjednicima. Znači, počinjemo od uspostave moderne Hrvatske države. Nakon smrti Josipa Broza Tita 5. svibnja 1980. godine dolazi do prvih naznaka mnogih nacionalnih i političkih problema na prostoru Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Dolaskom Slobodana Miloševića sredinom 80. godina na čelo Saveza komunista Srbije dolazi do ponovne obnove velikosrpske ideje. Početak velikosrpske politike označavaju masovni mitinzi Srba koji su počeli 1988. godine. 1989. dolazi do osnivanja prvih hrvatskih demokratskih političkih stranaka HSLS-a, HDZ-a, HNS-a i HSP-a. Nakon toga, na 14. izvanrednom kongresu 1990. godine dolazi do sukoba sa srpskim komunistima. Srbi žele unitarnu Jugoslaviju, dok se Slovenci zalažu za konfederaciju. Nakon toga sjednicu prvo napušta slovenska, a zatim hrvatska delegacija. Na čelu slovenske delegacije je bio Milan Kučan, a na čelu hrvatske Ivica Račan. Prvi demokratski izbori Socijalističke republike Hrvatske na kojima je pobjedio HDZ dovode do doktora Franje Tuđmana na mjestu predsjednika predsjedništva Socijalističke republike Hrvatske. 30. svibnja 1990. konstruiran je prvi višestranački Hrvatski sabor. Dr. Franjo Tuđman. Na ponovnim izborima za predsjednika ponovno je pobjedio dr. Franjo Tuđman, to je bilo u kolovozu 1992. godine. Nakon toga se održavaju ponovni izbori na kojem također on pobjeđuje. Za vrijeme njegova obnašanja dužnosti predsjednika došlo je do vraćanja hrvatskog teritorija u sustav Republike Hrvatske vojno-redarstvenim akcijama Bljesak i Oluja. Dr. Franjo Tuđman je umro u Zagrebu 10. prosinca 1990. godine, a pokopan je na poznatom zagrebačkom groblju Mirogoj uz najviše državne i vojne počasti. Nakon smrti prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana na čelo države dolazi Stjepan Mesić u veljači 2000. godine. Na vlasti je bio 2 mandata, po drugi puta je izabran za hrvatskog predsjednika 2005. godine u siječnju. Nešto što je obilježilo njegov mandat je to da je Hrvatska postala članicom NATO saveza. Nakon Stjepana Mesića na čelo Hrvatske dolazi Ivo Josipović. On je izabran za predsjednika u siječnju 2010. godine, a dužnost je obnašao sljedećih 5 godina. Ivo Josipović je završio pravni fakultet i ozbiljno se bavio skladanjem ozbiljne glazbe i to radi još dan i danas. Tijekom njegova mandata Hrvatska postaje članicom Europske unije 1. srpnja 2013. godine. Nakon njega na čelo države dolazi prva hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Ona je od 2008. do 2011. obnašala dužnost veleposlanice Republike Hrvatske u Sjedinjenim Američkim Državama, a od srpnja 2011. obnašala je dužnost pomoćnice glavnog tajnika NATO-a za javnu diplomaciju. Obilježio je velik doprinos afirmacije Republike Hrvatske u Europi i svijetu i prisustvovala je osvajanju srebrne medalje na svjetskom nogometnom prvenstvu 2018. Nakon Kolinde Grabar-Kitarović, ove godine na čelo dolazi Zoran Milanović. On je na čelo došao početkom ove godine. On je od 2011. do 2016. godine obnašao dužnost predsjednika vlade Republike Hrvatske. Nakon gubitka izbora za predsjednika vlade sljedeće godine, on se nakratko povlači iz politike sve do kandidature za predsjednika na izborima ove godine.
Njegovo trenutno vladanje obilježila je korona kriza koja trenutno vlada. Hvala na pozornosti. To bi ukratko bila povijest osoba koje je hrvatski narod birao u svrhu stvaranja hrvatskog identiteta i samostalne moderne države. Ovo je bila ekipa Haubica iz Varaždina.